15. svibanj 1945. U ranim poslijepodnevnim satima skupina ustaških zapovjednika u Blajburškom dvorcu pristaje na bezuvjetnu kapitulaciju pred predstavnicima jugoslavenske i britanske armije. Bio je to definitivni slom države, nastale i nestale u Drugom svjetskom ratu. Ovo je priča upravo o toj državi čije je četverogodišnje postojanje na najdrastičniji način utjecalo na živote njezinih stanovnika, ali i brojnih generacija nakon njezinog nestanka sve do današnjih dana. Ovo je priča o nezavisnoj državi Hrvatskoj.